Barbara Koledić iz Donjih Andrijevaca, učenica petog razreda medicinske škole u Slavonskom Brodu, pobjedila je na đakovačkim vezovima i osvojila titulu najljepše djevojke Slavonije i Baranje. Barbara, kakav je osjećaj biti zaista najljepša djevojka? Evo vidimo iz priloženog da to uistinu jesi. Pa osjećaj je stvarno super. Nisam se nadala stvarno pobjedi i drago mi što sam pobjedila, jer stvarno se isplatio trud cijeli što smo uložili ja i mladi, znači spremač koji me sprema. Prvi put si na ovakvom natjecanju izboru ili si bila već i ranije od prije? Bila sam u Mikanovcima, znači bila sam na Brodskom kolu u Kupini i evo sam na vezovima, znači imam i četvrto ovaj natjecanje za izbor. Prvi uspjeh? Da, prvi uspjeh, to definitivno. Dobro, evo ukratko par riječi o samoj narodnoj nošnji koju si nosila. Znači, ta noša stara je oko 100 godina, ona se nosila na ljetne misne svečanosti. Znači, pred komisijom ja sam rekla da je to bila misa na Veliku Gospu. Počešena sam, znači, u djevojačku frizuru, sprilja sam visoko bila na rogove, a strlja sam pletena u pletenicu, te sam zakičena sa ružicama. Na sebi sam imala velike gugine rukave, koji su bili krpani, znači, žutom svilom, uzručno i po leđima. Tako mi je bila i rubina koja se sastojala od 4 stupa, preko rubine sam imala pregač, oko vrata, preko prsa mi je bio svileni šal sa pranđama, na nogama sandale, preko ruke sam imala ponjavac i u ruci sam držala molitvenik i krunicu. Da, to obavezno, to je bez toga. Naravno. Znači, nošnja koja se nosila u svečanostima, svetkovinama? Znači, na ljetne misne svečanosti, kao što je Velika Gospa ili, na primjer, Tijelovo. Evo, što tebi osobno to sve znači, evo, vjerujem, članica si Kuda Tomislav iz Donjih Andrijevaca, primjećuješ li da mladi to, evo, nekako više cijene vole i sama si primjer, znači da ipak mladi to održavaju uz pomoć predaka, znači svu tu baštinu, što tebi to znači? Pa, prvenstveno meni je to jako lijepo, mislim, već sam godinu dana u Kudu i stvarno sam to zavolila, volim se oblačiti u nošnju, njegujem tradiciju i eto. Možda... To je za mene nešto stvarno lijepo. Lijepo. Poruka, dakle, svim vršnjacima da to čuvaju? Pa je, definitivno je velika poruka, jer je malo mladih koji to vole, koji se hoće oblačiti. Prvenstveno po ovim velikim vrućinama to niko, mi smo, ajmo reći, budale što se tako oblačimo, ali eto. Da, da, bude vruće u toj noći? Bude, jako bude vruće. Sve ovisi šta se obuče. Ovo je sa blost svila pa je malo i lakše, ali bude, stvarno bude vruće. Dobro, evo, pretpostavljam da te ovo nije zadnji natjecanje i dalje ćeš se nastaviti natjecati. Pretpostavljam, imaš i razlog zašto? Da, pa ovo mi, ajmo reći, vjetar u leđa jedan, tako da ovaj, sigurno ću nastaviti, sigurno, definitivno. Osim što se spremaš u narodnu nošnju, u Kudu si i aktivna članica, evo što plešeš, pjevaš? I pjevam i plešem. Koji su ti najdraži plesovi? Najdraži plesovi, a da mi samo Slavoniju obuhvaćamo, tako da ovaj, sve što se tiče toga, sve volim plesati. Evo, Mladene, ti si kostimograf u Kudu Tomislav Donji Andrijevci i zaslužan si za ovu pobjedu Barbare u Đakovu. Kakav je to, evo, dakle, osjećaj i evo općenito kako je baviti se tim poslom? Pa da, kako ste rekli, zapravo sam se sam nametnuo da budem ovoga, kao, da odlučujem o tome kako će se oblačiti djevojke ili cijeli Kud na nekakav određeni nastup. Mene su kao malog natjerali u Kud. A sad sam od cijele obitelji ispod najgori, zapravo najviše volim tu nošnju i tako dalje. Veliki sam zaljubljenik u to. Meni to predstavlja nešto naše, nešto što smo to mi ovdje. Jer kao takvo nema nigdje dalje u svijetu, nego samo ovdje kod nas. Tako reći, mislim, zapravo cijeloj Slavoniji, cijeloj Hrvatskoj i tu u Europi, svako ima nešto svoje. A kao ovako, kao kod nas, je samo karakteristično za nas. Da, nastup u Đakovu, evo, jest cijel očekivao uspjeh i sam si svoje treće mjesto u kategoriji muških nošnji, kako je to sve izgledalo i evo, kako su zapravo bilo očekivanja u odnosu na ono što se ostvarilo? Barbaru sam od uvijek htio spremiti u tu ovoga, kombinaciju koja je bila i pobijedila u ovome, ili ti dobila nagradu u Đakovu. A sam sebe... Prvo sam razmišljao, samo ću nju spremiti i tako dalje. Nakon što sam prijavljivao Barbaru, rečeno mi je kako nema dovoljno kandidata ili ti sudionika na toj reviji i onda su rekli pa što se ne bi prijavio. I iz tog razloga sam i sebe prijavio. Svejedno ću rekao biti uz Barbaru, pa bit ću onda i ja. Na kraju nisam najmanje pomislio da bih mogao i ja nešto osvojiti, međutim, evo, hvala im što su me nagradili.
tvoja nošnja isto specifična, ukratko da opišemo. Aha, moja nošnja je, ajmo reći, baš pravo Andrijevačka. Ja sam je tu kupio od jedne obitelji koja se preziva Baličević iz Andrijevaca, za koju imamo i fotografiju te obitelji. Njihovi nekakvi djedovi su imali ju na sebi, a fotografija je iz 1920. neke godine. I ta sama ploša zlatom koja ide ispod vrata, ovoga, je jedina fotografija takva sa tim predmetom ovdje iz sela Andrijevaca. I onda sam zapravo htio nešto što imamo kao rijetko ili originalno, kako je to tu izgledalo, da to i obučem. To znači da je nošnja i puno starija onda od same fotografije? Pa vjerovatno da, i zapravo je ta nošnja pravita za osobu koja je na fotografiji. Znači, to je pravito nakon Prvog svjetskog rata. Znači, muška svečana nošnja ili radna? Muška svečana nošnja, znači radi se o muškoj svečanoj nošnji koja se nosila isto na misu, na kirvaj, u crkvu isto. Zapravo, sve svečane nošnje su se vezivale za crkvu. Jer to je bio svojevrstan izlazak, kao što danas mladi izlaze na kavu ili u grad i tako dalje, tako ne znam da pokažu se ako imaju danas nekakve svoje odjevne kombinacije, tako su oni imali da bi se pokazali kako su to bogati, kako ne znam imaju dobru nošnju i tako dalje, bila crkva ili kirvaj. Znači, u svatu je baš i nisu tako neke svećane nošnje išle, zato što si u svatu ima cijeli dan. I te nošnje nisu mogle izdržati, zapravo ne bi ni bile sačuvane da su se, kako bi oni rekli, arale. Jel, evo, znači u crkvu pokažeš se kući raspremanje. Sve nošnje date koje su bile ženska i tvoje muška su u tvojom vlasništvu naslijeđene ili? Ne. To je specifično sada ispalo. Jer kako ovdje kod šokaca ide da ženska djeca dobivaju nošnju, a muški nasljeđuju imanja i ne znam ja što već, kao ostaju u kući. A one, kako bi im se to isplatilo, nose svoje ruho sa sobom. Pošto moja baka ima dva sina i ima i unuke i, kako bi rekao, i mušku i žensku unučad. Tako da je onda žensku unučad i pripala ovoga nošnja, a nama kao, kako bi rekao, nepokretna imovina. Pošto ja sam velik zaljubljenik u to, meni nije pripalo ništa to. I onda sam ja nakon toga, kako nemam ništa, počeo kupovati, dobivati i tako dalje. I tako da sad imam, kako bi rekao, više nego što baka ima, tako se šalim s njom. Zapravo sam najviše njoj zahvalan, recimo, uz to sve, koja mi je dosta toga naučila i tako dalje, ili moja obitelj koja to trpi sve skupa sa mnom, jer često izbivam od nekakvih poslova obiteljskih ili ne znam već čega sve ne, da bih, ne znam, pomogao kudu da što bolje izglede, jer to mi je nekako, ne znam, bitno. A pri tome, najčešće već kad im dodijam, kažu mi, eto vidiš, kako ti već nije dosta, kaže, samo za jednu hvalu radiš to. A mislim, to je samo jedna ljubav, ne znam, koja ispunjava čovjeka, nekakav hobi, svakoga ima i nekako se izrazi u njemu. Hobi je rezultirao i ovom šokačkom sobom u kojoj ima niz šokačkih eksponata. Evo, ukratko, što sve tu možemo vidjeti? Evo, tu ima svega, nakon ovog spremanja od đakovačkih vezova, iza nas je jedna atomska bomba. I sve ovoga vani, jer na samo jutro đakovačkih vezova je bila povorka. Na tu povorku tradicionalno se oblačimo kao obitelj, znači da sudjelujemo točno u povorci, da imamo neko zaduženje, nego idemo gledati povorku u narodnoj nošnji. Dolazi mi je sestrična iz Zagreba i jedna moja kolegica s fakulteta, koju zovemo Cimi, i koja već, ne znam, 5 godina tradicionalno dolazi na vezu da bi se obukla, koja inače Spličanka, da bi se obukla u našu nošnju i išla na vezu, i to je značilo onak nešto prelijepo. Tako da ti vezovi su zapravo jedan od, kako bih rekao, prilika gdje zapravo se ta nošnja može obući, ili recimo brodsko kolo i tako dalje. Evo.
No, to nisu jedine manifestacije u Hrvatskoj gdje ste bili kao KUD nastupali i predstavili napravo te nošnje. Ma da, pa nastupali mi kao KUD Donji Andrijevci po cijeloj Hrvatskoj i inozemstvu. Evo, baš smo išli na mnoga mjesta i rad dočekani i tako dalje. Međutim, nekada smo imali puno veći broj, dok danas sve više mladi odustaju od toga, ne vole to, okreću se nečem drugome i tako dalje. Ali ovi koji su ostali, oni su jako uporni i jako me dobro trpe. Dok ja izmišljam kako će se obući. Kad spomenu dakle, taj neki deficit mladih, znači u tom svemu da to nisu zainteresirani toliko za to, kako ih motivirati da se vrate na te korijene? To je jako teško. Mislim da to najbolje opisuje obitelji s koje dolaze. Mislim da se djecu možda treba usmjeravati od malena, da je to nešto lijepo, da ne znam, da će se družiti kvalitetno i tako dalje. Mislim da i ti roditelji onda znaju gdje su ta djeca. To je nekako, kako bih rekao, zdravo odrastanje. Dok to se događa jedino u osnovnoj školi i srednjoj školi. Nakon što se završe ta obrazovanja, mladi odlaze na fakultet ili se zapošljavaju i više nemaju vremena se time baviti. I to onda postaje najveći problem. Ja vjerujem da će čuti apel da se vrate. Pa ja se nadam, zapravo, kako bih rekao, svi misle kako kad vide u nošnji, joj to je grozno, izgledate ko babe, ovako, onako, zapravo njima svima je to u prvi mah vruće i teško ili što ja znam. Na kraju, evo recimo sama Barbara. Jedno duže vrijeme sam spremao isto jednu tu susjedu i ona je odustala zato što nije imala društva. Istog razloga. Odustale su prijateljice i sad ona je ostala sama i više nije htjela iz tog razloga. I sad bila je kod nas procesija u crkvi i sad hoću da nekog spremam. Sad kako ću naći. I sad ja vidim, pošto smo i Barbara i ja zajedno u crkvenom zboru, zaustavim ja nju te nedelje i pitam, rekao, znaš šta Barbara, evo sad je prilika, rekao, hoćeš da se spremiš, inače si rekao, uvijek aktivna kad se nešto u selu događa. Pjeva, pleše, skače, uvijek je glavna. I ona pristane. I onda je to bilo prvi puta, prošle godine, za tijelovo da se oblačila. A isto tako, sam čuo prije toga priču da neće ići u KUD zato što nema nošnju. I to je isto jedan od velikih problema ovdje, što ljudi, to jest roditelji, ne puštaju svoju djecu u KUD jer im se ne da tražiti robu. A neće ni svako ni da posudi tu odjeću. Tako da, evo, to su glavni razlozi. Je li teško spremati? Koliko dugo to traje? To je posao. Pa, kako bih vam ja to sad nekako najbolje objasnio. Nekada kada su ljudi živjeli taj život, kad je to bilo normalno biti u nošnji cijeli život i tako dalje, znači nisu znali za ništa, ajmo reći, bolje i lakše, kao i danas, postojale su žene koje su samo češljale glave i za to su bile plaćene. Jako rijetko novcem, dok su te cure njima išle odrađivati, ne znam, kupiti šljive, kopati bašću ili tako nešto, radile, ne znam, nosila, ako ima žita više, pa vreću odnese, brašne i tako, znači, tima se ženama to platilo, one su znale imati po njih 5-6, znači, na nedeljno jutro da ih češlja, ta žena nije ništa stigla od njih, znači, nije moglo se to samo za nekakvu hvalu i da to tako prođe. Dok danas je to nešto drugo, postoje što je najgore sada samo starije žene ili ti ajmo reći tako bake ili mi muškarci koji su zaljubljeni u to i vole to, zapravo vide što se događa oko nas, dok žene ili ti djevojke uopće ne znaju to raditi. Totalno je nekakav drugačiji obrat situacije. Povijest je totalno krenula, tako da onda ako mi to prestanemo raditi tako dalje i ako nama to bude teško, od toga ništa nema. Jer mladi dođu, evo spremi me, i to je onda sve. Da,
Mislim da to zapravo brzo bude gotovo, ali treba truda, treba vremena. Pa treba vremena, recimo Barbara kada je došla prvi puta, to je najbolji primjer, ništa nije znala, prvi puta se oblači, joj šta ću sada, kako šta, onda je moraš objasniti. I onda tako s vremenom, dok sad je točno skoro godinu dana kako se oblači, i sad je sve sladala, sad zna već gdje šta stoji, sad će i sama stegnuti da ja pretegnem, joj sad mi je teško ovako onako, a nekad bude i to šta ja znam, tamo nekakav momak će ju vidjeti šta je, onda ona sama sebe steže, više nije ni to problem, mora to dobro stajaš. Znači opet se događa nešto, kako bih rekao, povijest se ponavlja. Znači, kad shvati o čemu se radi i kako to treba izgledat, onda to tako ni nije kako naporno, ni sporo, ni ne znam, ima, postoji proces je taj i taj, tako mora biti. Sad, bitno je voljeti. Hvala lijepo, sam slučaj za kraj poruka, ljubav prije svega. To naravno, treba se to voljeti, poštovati i uživati. Evo. To najbitnije. Hvala lijepo. Hvala.